U kino je stigao novi francuski dugometražni animirani film Putovanje jednog princa i sinkroniziran je na hrvatski jezik. Ja nisam nikakva nakaza, ne mogu još uvijek... Dugometražni animirani film Putovanje jednog princa je basna o svijetu majmuna u kojoj glavnog junaka spašava dječak Tom. Ja sam dao glas liku koji se zove Tom. On je jedan majmun koji svojega prijatelja princa vodi kroz svoj svijet. A simpatičan je, malen je, puno postavlja pitanja. Naime, ovaj je majmun prešao more. Nema drugog za ni u konce. Ja sam u filmu dao glas princu, glavnom liku, liku koji dolazi iz zemlje majmuna, on je naime majmun. Za razliku od ovih filmova koji dolaze iz Hollywooda, dosta je umjetnički, ima jako lijepih scena, puno je ljepši od, mogu reći, hollywoodskih filmova s slikom i crtežom. Mogu reći, osim moje naracije, ima jako puno tišine, što je jako zanimljivo za jedan film za djecu. Ti si majmun, ti bi mogao živjeti ovdje sa životinjama. Moramo dalje. Ići ću za tobom.